Tvrtka Nacional d.o.o. slavi 25 godina postojanja. Ova uspješna tvrtka s radom je započela 1994. pod nazivom Mal Trade d.o.o. Godinu dana kasnije zapošljavaju 6 djelatnika i mijenjaju ime u Nacional d.o.o. Direktor Željko Maletić tvrtku formira s jasnom vizijom i misijom, a to je postati prepoznatljiv po svom profesionalizmu i kvaliteti u području djelovanja. Slijedeći ih dokazuje kako je moguće održavati uspješno poslovanje dugi niz godina. Nacional d.o.o. Bjelovar svojim je asortimanom i uslugama prisutan u više grana gospodarstva, od poljoprivrede, metalne i drvoproizvođačke industrije, transporta i ekologije. Od samog početka Nacional se bavi naftnim derivatima, prometom goriva i distribucijom maziva. Iste godine poslovanje širi otvaranjem benzinske postaje u Novom Virju. 1998. Nacional d.o.o. postaje ovlašteni ININ distributer maziva, a s vremenom ponudu šire i na svjetski poznate proizvođače. Distribuciju cestograđevnog bitumena uvode 2000. godine, dok su 2001. proglašeni najboljim ovlaštenim distributerom INA maziva. 2002. godine tvrtka sklapa prvi ugovor s MOL-om za distribuciju bitumena na hrvatskom tržištu. Nacional se od 1997. počinje baviti prikupljanjem naftnog otpada i čišćenjem spremnika goriva. 2 godine kasnije šire svoju djelatnost na zaštitu okoliša, odnosno na prikupljanje opasnog otpada i usluga vezanih za zaštitu okoliša. U sklopu svog poslovanja, tvrtka Nacional d.o.o. ishodila je razne studije vezane za zaštitu okoliša, te razne studije i certifikate vezane uz poslovanje tvrtke. Danas zapošljavaju do 20 djelatnika, te imaju poslovnice u Bjelovaru, Đurđevcu, Novom Virju i Garešnici, te turističke objekte u Novalji na otoku Pagu. 2017. godine dobili su certifikate ISO 9001, ISO 14001 i SCCP, te prošli 2 recertifikacije. Svoje poslovanje u budućnosti Nacional d.o.o. usmjerit će na širenje poslovanja vezanog za gospodarenjem otpadom i na daljnje edukacije djelatnika koje prepoznaju kao potencijal u cilju trajnog napretka. Djelatnicima omogućuju potrebne edukacije, usavršavanje u poslu, osobni razvoj i stvaranje karijere. Za postignute rezultate osigurane su i zaslužene nagrade. Jednako tako, dugogodišnji djelatnici će povodom obilježavanja obljetnice primiti i nagradu za dugogodišnji rad u tvrtki.